Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege zastupnici. Srpanj je mjesec kada se na neki način podvlači crta u uvjerenju da uskoro krećemo s novim temama i raspravama o rješenjima koji će biti u interesu hrvatskih građana i na razini njihovih očekivanja. A ta su očekivanja opravdana i brojna uz mnoge neizvjesnosti kojima idemo u susret zbog nevjerojatne globalne krize koja neće stati, koja će se produbljivati i koja će uzimati svoj danak u čitavom svijetu, u EU pa i u našoj domovini Hrvatskoj. I zbog toga je važno da i mi saborski zastupnici hrvatskim građanima pošaljemo i šaljemo stalno poruku ozbiljnosti, staloženosti, dosljednosti u iznalaženju najboljih rješenja. I da ono što radimo, oni koji nas gledaju vide nešto u onome što radimo više od retoričkih bravura i bombastičnih izjava, da vide neku logiku političkog djelovanja bez obzira u kojem smjeru to političko djelovanje išlo i za što se svako od nas zalagao. A nelogičnosti ima puno. Nije logično da je hrvatski interes ulaska u eurozonu i Schengen logičan za hrvatsku Vladu, logičan za parlamentarnu većinu, logičan za EU, ali ne i za dio oporbe. To nisu pitanja u kojima trebamo tražiti stranački profit, to su pitanja u kojima trebamo gledati opći interes. Jer kada sve mjerodavne europske institucije kažu da je Hrvatska spremna za ulazak u eurozonu, onda nije logično da sa ove govornice čujemo izjave Hrvatska definitivno nije spremna za ulazak u europsku zonu. To je li to po nečijem mišljenju dobro ili nije, to je druga stvar, ali Hrvatska je po svim kriterijima spremna. Kada bi se oslobodili pretjerivanja kojem stalno svjedočimo, možda bi i o svim drugim temama razgovarali ozbiljnije, jer i neozbiljnosti ima puno. Neozbiljno je medije proglašavati cjelinom, dijelom korumpiranog sustava, neozbiljno je prozivati Hrvatsku zato što se pridružila globalnim sankcijama protiv ruskog agresora, neozbiljno je proglašavati luđacima one koji govore da ćemo svi morati podnijeti teret krize, a u istoj rečenici spominjati Njemačku i primjer kako se upravo suočava s tom krizom na način da će svi morati podnijeti teret te krize. Neozbiljno je sve nas koji ćemo uskoro glasovati o ratifikaciji ulaska Švedske i Finske u NATO proglašavati izdajnicima i veleizdajnicima, a onda u Madridu dati snažnu podršku toj istoj Švedskoj i Finskoj za ulazak u taj isti NATO. Neozbiljno je kada predsjednik Domovinskog pokreta za kojeg vidimo da ima problema i sa ogradama i sa zapošljavanjima, naslijedio je probleme i sa buteljama vina i CD-ovima, kaže da je njegovo preuzimanje stranke posljednji vlak za hrvatski narod. I kada njegov bivši glavni tajnik kaže za stranku koja se mota oko izbornog praga da je u njoj okupljeno sve što hrvatski diše. To je neozbiljno. Neozbiljno je i kada predsjednik SDP-a koji kaže da ne zna zapravo gdje živi, a stranka mu taori na povijesnom minimumu kaže spreman sam biti kandidat za premijera. Jer kad bi u SDP-u uistinu bio prioritet dati nogom u guzicu onome koji nije u stanju raditi svoj posao, završen citat predsjednika SDP-a, vjerojatno bi i on sam već osjetio tu nogu. A ovako će mu onima kojima je dao tu nogu preuzeti prostor socijaldemokracije u Hrvatskoj, dok se on bavi Josipom Brozom Titom i njegovim trgom u gradu Zagrebu. I nije dobro da predsjednik koji je dobio države, koji je dobio izbore na obećanju da neće biti oporba vlasti, izjavljuje u ovom trenutku ja sam jedina opozicija aktualnoj vlasti. Nije dobro to ni za hrvatske građane, ni za oporbene stranke, ni za parlamentarnu demokraciju koja ne poznaje takve situacije. I nije dobro kada ga se u tome podupire. Kao što je to nedavno učinio kolega iz Domovinskog pokreta s ovom izjavom, mislim da u Milanoviću imamo odličan protuuteg rastućoj, pazite, radikalizaciji HDZ-a. Kojoj radikalizaciji? Kakav protuuteg? Pa nije uloga predsjednika Republike, poštovane kolegice i kolege, da bude uteg na vagi parlamentarnih odnosa. On bi u tom pogledu trebao imati zavezane oči i nužnu dozu nepristranosti kako to Ustav i zakoni ove države od njegove pozicije i traže. Pa kad onako frajerski opatrne po HDZ-u, po međunarodnoj zajednici, po Njemačkoj, Britaniji, Austriji, NATO savezu, to nisu nikakvi razlozi za veselje, kao što je kolegica Ahmetović rekla da je veseli da u ovom trenutku
Možemo i SDP zajedno imaju više od HDZ-a. To je bilo u siječnju, danas više nemaju. To je rijedak trenutak sreće koji se više neće ponoviti. Hvala vam lijepo.